Poštovani čitatelji i gledatelji portala Dnevno Ba, nalazimo se u društvu gospodina Zdenka Damjanovića, predsjednika Hrvatskog kulturno-umjetničkog društva Blaćani iz Biograca. Naravno, ovdje u općini Široki Brijeg, jedno poznato naše domaće širokobriješko selo sa poznatim kulturno-umjetničkim društvima i radnicima, a Zdenko Damjanović zasigurno najpoznatije ime u sklopu svega toga, ujedno organizator već godinama jednog zanimljivog događaja u Biogradcima koje se održava ove godine već jubilarni 10. put. Pa evo, Zdenko, za sam uvod još jednom lijep pozdrav i ukratko da nam najaviš ovogodišnje druženje u Biogradcima. Pa evo, lijep pozdrav i tebi, Daniele, i cijeloj ekipi, i svim našim gledateljima i slušateljima. Jubilarna godina, sama riječ po sebi nosi jedan veliki simbol, 10 godina nekog rada, kvalitetnog rada ostaviti za sebe, današnje naročito vrijeme, nije to mala stvar. A što kažeš, jedno malo mjesto sa puno natrpanih kudova, da se ovako izrazim, to je ponos naše općine, dakle gdje raspolažemo sa 16 hrvatsko-kulturno-umjetničkih društvima. Evo mogu reći, svako mjesto je zastupljeno sa starinom, dakle tradicija ipak ostaje na našim terenima, ali evo ja bih se tu osvrnuo na svoje društvo gdje sam predsjednik i umjetnički voditelj svog društva već 10. godinu za redom, kažem jubilarna godina. Blaćansko silo nadaleko je poznato svima po prvoj stavki jer je to, mogu reći, jedna kvalitetna manifestacija gdje ne dozvoljavamo nekakve promašaje, što ja kažem, amaterske. Jesmo amatersko društvo, ali se držimo jedne malo profesionalne razine. Tako da ovu jubilarnu godinu, koja će biti 12.7. dakle, na našem sportskom terenu Vitez Zdenko Bogdan, upriličit ćemo u 20 sati, a ponajprije skup je društava 19 sati sa svetom misom u našoj filijalnoj crkvi Svetog Jure u Biogradcima, gdje ćemo upriličiti misu i poželiti jedan Božji blagoslov za taj početak. A moram napomenuti da je 150. godišnica naše župe Svete Ane iz Ljutog Doca, gdje mi pripadamo. I evo, povezat ćemo sve po Božjem redu i u 20 sati krenuti sa programom, gdje mi je izričito čast i zadovoljstvo predstaviti ovogodišnji program na kojem je uloženo jako dosta truda i rada, evo, kroz čitavu godinu, jer smo se pripremali za ovo naše silo. Poznato je da kod vas dolaze gosti s raznoraznih strana. Tako je. I susjednih zemalja, pa evo, možemo malo ukratko baš o tome, odakle sve dolaze. Upravo zbog toga, Daniele, i kažemo što mi Blaćansko silo držimo na jednoj kvaliteti, znači, nisu to neke obične manifestacije, toga ima danas na svakom mjestu, ljudi se malo i zasite, onda mi gledamo to da malo drugačije napravimo, da malo ljude privučemo sa nekakvim drugim načinom. Pa smo recimo stavili na teret ove godine svome društvu, našem društvu, gdje ćemo napraviti jedan dobar igrokaz svatovi na konjima. Kako je dakle nekad bilo kad mlada dođe na konju, evo recimo čast mi je jer je moja mama, dakle ona je 47. godište, došla je na konju u svatovi. I mislim da će mnogima srce proraditi kad vide u susrcu tu izašli konjanici, evo mogu reći iz čitave Herceg Bosne, dok i sabijem po klubovima, onda ću to predstaviti na Blaćanskom silu. Znači, do sada negdje imam 17 konjanika koji će mi biti u ulogama naših svatova i želimo, znači, našem narodu, da se ovako izrazim, pokazati, prikazati kako je to nekad bilo, kako nije bilo avuta, neki ovi moderni stvari, pa možda neko današnji mladenaca dođe na ideju da vrati stari običaj. Možda postane sve to jedan dobar vid turističke atrakcije ovdje u Hercegovini s vremena. Znači, naše društvo ima zadaću te godine, ove godine, da to pokaže, a svakako bez prijatelja i dobrih suradnika okolo, evo, moram napomenuti susjedno tu mjesto Jare, Župa, Ljuti Dolac, to su sve društva, znači, koja će nam doći. Pa tu je društvo iz Mokroga, Crnač svakako, ne smijem preskočiti, dobra crnačka ganga. Imamo Vrila Župa, Mostarski Gradac, oni će nam prikazati običaj vučarenja, dakle, imaju običaj kad se nekad u selu ubio vuk, pa kako se to nosi kroz selo, neki možda to prvi put čuje i vide, ali evo, to je na Blaćanskom silu što želimo pokazati, da na jednom mjestu imamo toliko bogatstva.
Dakle, doći nam društvo iz Jesenice, dolje Mostar, Rodoč, gdje smo svakako uvezani sa starim prijateljima, tako je. Oni će malo nešto modernije prikazati, dakle, jedne moderne plesove, jer ne bi o tome, to ću prepustiti na samoj sceni. E, svakako bez Evropske unije izgleda okolo se ne može, pa tako i suradnja sa prijateljima na prvom mjestu Slavonije, gdje nam dolazi KUD Ravnica iz mjesta Habjanovci, to je općina Bizovac. Nedavno smo bili kod njih i napravili dobru jednu prijateljsku suradnju i ja vjerujem da će se kroz godinu ili narednu potpisati i povelja prijateljstva. Jer nekako smo najsličniji narod, imamo iste ciljeve, isto dišemo. Jedna moja pjesma kaže jedno srce, jedna duša i evo postala je hit u Slavoniji. I dakle, imamo prijatelje sa Maslenice, dobro poznata Maslenica, inače to je općina Jesenice, sa svojim načelnikom dolaze na čelu, to je gospodin Martin Baričević, što mi je drago i pozdravljam ih evo i ovim putem, što će nam biti gosti tu večer. I dolazi nam društvo iz Čavoglava, naši korijeni. Evo, napravili smo suradnju sa Čavoglavama, dakle, uvezujemo sve ljude, to je zadaća folkloraša danas, da spaja ljude, da spaja običaje i tradiciju, da je ne izgubimo. Dakle, na koncu ćemo imati jedan veliki vatromet, kao znak evo, jednog rođendana, da kažem, Blaćani kad slave, onda slave. Tako. I naša tradicijska hrana, dakle, žabe prikanci. Da, domaći specijalitet. Domaći specijalitet. Sve na jednom mjestu. Sve na jednom mjestu možemo naći, vidjeti. Ne znam da sam evo nekoga preskočio, u stvari jesam preskočio. Biće atrakcija poslušati recimo Ivana Cirjak, osoba koja dolazi od zaleđa Zadra. Ona će nam malo prikazati što sve mogu cvitare odsvirati. Cvitare inače kod tamo na njihovom tom terenu se kaže usna harmonika. U našem prevode, ko ne zna što su cvitare. Ja kad sam je prvi put zapazio da jedna ženska osoba može onako, onake zvukove proizvesti. Ja isto sviram usnu harmoniku, ali ni blizu, ni se želim tad pojaviti. Dakle, pozvali smo nju u goste, dugogodišnji smo prijatelji i svakako naši domaći ovdje momci, sinovi Hercegovine, koji su evo nedavno izbacili album. Biće nam čast poslušati na licu mjesta i specijalni moji gosti iz Ljubuškog, Dim Trim Babe Ljubuški, jedna ženska pjevačka skupina. Program je osmišljen, ne treba se neko uvrijediti. Program je, čini mi se, jako bogat i evo, ne treba bolja najava ujedno da pozovemo sve gledatelje i čitatelje našeg portala. Svi koji su prilici da dođu tu večer, još jednom ponovimo, 12. srpanj, dakle 20 sati, osnovna škola Biogradci, gdje ćemo priličiti našu 10. jubilarnu godinu, Blaćansko silo, tradicionalna. Moram napomenuti da je tu pokrovitelj naš načelnik općine, gospodin Miro Kraljević. Evo, svi dosadašnjih godina podržava nas i sve općenito manifestacije naše općine i bit će mi čast i zadovoljstvo da moj načelnik otvori to silo. Svakako. Glavni sponsor, svakako, bez sponzora se ne može. Odazvala nam se ove godine i Elektroprivreda. Ovim putem zbilja se tim ljudima zahvaljujem i nadam se evo i budućoj saradnji, jer su prepoznali što to radimo i mi želimo to nastaviti, održati svoju kvalitetu, rad i tradiciju. Ništa, još jednom puno sreće i želimo dobar provod i vama i svima onima koji dođu taj dan u Biogradce na Blato i uživaju u sjajnoj i glazbi i narodnim starim našim običajima, a isto tako u domaćim specijalitetima. Kao što pa na prvom mjestu pozovi na Blaćansko druženje, a sve ovo dio popratni bez kojeg se ne može. Pa evo, kao prijatelj, može. Pozivam vas zbilja sve. Od srca dođite, Blaćani su rašeni ruku. Hvala, još jednom na raspolaganju.